Nemaju dom, ali ga žele stvoriti. Radeći ono što znaju najbolje. Slikanjem, pisanjem, sviranjem. Plesom i pjevanjem. Mladi kreativci, djeca bez primjerene roditeljske skrbi. I izbjeglice koje su u Hrvatsku došle bježeći od rata. Darujmo instrumente, kistove, plesne cipele, prostor za pjevanje. Osigurajmo im sredstva da budu ono što jesu. Putem platforme Indiegogo i Facebooka sudjelujte u kampanji Dobri domaćini. Podržimo mlade kreativce bez doma. Dom nije samo kuća ili stan. Budimo dobri domaćini.